Draga braćo i sestre, svetkovina Uskrsa otkriva nam Boga koji je iz ljubavi prema nama postao čovjekom, prihvatio našu grešnu ljudsku narav i posljedice grijeha, te nas je svojom smrću na križu oslobodio od vječne smrti i svojim nam uskrsnućem od mrtvih otvorio put k vječnom životu. Nakon dana beznađa i ustuka pred silom ovoga svijeta, koja je razotkrila svoje tvrdokorno srce zatvoreno Božjoj milosti, nakon dana koji je razobličio svu slabost i krhkost čovjekove naravi i ljudske pravde podložne grijehu, nakon dana kad je gledajući ljudskim očima sve izgledalo beznadno, u uskrsno jutro nam se otkriva da je Bogu sve moguće. Kad se činilo da je pobjedila smrt i kad je nestala svaka nada u mogućnost bolje budućnosti, na uskrsno jutro proplamsala je snaga i moć Božije milosrdne ljubavi i dobrote i to u svojoj snazi i ljepoti. Kad je izgledalo da je i Bog bespomoćan, On je pobjedio zlo, grijeh i smrt. Spasio je čovjeka i ovaj svijet, te nam podario temelje nove nade i konačni smisao našega postojanja. U ovome svijetu je prisutna snaga grijeha. I tko da ne zadrhti nad dramom Velikoga petka i danas, kad se u njoj ogledaju bezbrojne rane povijesti i kad sa suzom u oku gledamo životnu dramu ljudi našega vremena. Mnogi su među nama naime teško pritisnuti iskustvom besperspektivnosti i izgubljenoga povjerenja, sputani labirintom nesređenoga društvenog sustava, posustali su po teretom nezaposlenosti i siromaštva, izranjavani bičevima korupcije i nepravdi. Brojni su izgubili nadu, te smo svjedoci iseljavanja mladih i čitavih obitelji. No u toj stvarnosti koju proživljavamo još snažnije odjekuje uskrsna poruka. Raspeti Krist je uskrsnuo. Kad nam se učini da je sve izgubljeno, Bog u svojoj ljubavi uvijek iznova pronalazi put do pobjede života nad smrću i dobra nad zlim. Stoga nas vjera uskrsnuće ispunja nadom i protiv svake nade. Svima od srca zato poručujem, hrabri budite, u Krista gledajte i razveselite se. Kristova uskrsna pobjeda nad grijehom i smrću poručuje nam da prava, velika čovjekova nada, koja opstaje unatoč svim razočaranjima i životnim poteškoćama, može biti samo Bog, koji nas ljubi do kraja, do smrti na križu. Zato onaj koga Božja ljubav dotakne, počinje shvaćati da život ne potječe od nas samih, već je u cijelosti odnos onim koji je izvor života, te da Božje kraljevstvo nije neki nestvarni svijet, nego se ostvaruje ondje gdje se ljudi ljube i gdje njegova ljubav dopire do nas. Kao nadbiskupija se radujemo što ćemo uskoro 29. i 30. ovoga mjeseca upravo mi u svim našim župama biti domaćini 10. susreta Hrvatske katoličke mladeži pod geslom Krist nada naša sa središnjim dijelom susreta u našem Vukovaru. Sve vas, draga braćo i sestre, pozivam da u svoje domove s radošću primimo i tako podržimo našu mladost koja u svojim aktualnim poteškoćama i pitanjima, u svojim strahovima pred osobnom budućnošću, dolazi u naše župe i u Vukovar kako bi na svom nacionalnom susretu osnažila iskustvo svoje kršćanske nade što počiva na vjeri u raspetog i uskrslog Gospodina. Naše kuće i stanovi mogu biti i sasvim skromni, jer naši mladi ne traže visoki standard, već toplinu iskrenog svjedočenja kršćanskog zajedništva u vjeri, nadi i ljubavi.
Pokažimo im svoju dobrodošlicu, kršćansku solidarnost i podršku, te pravu širinu slavonske duše i gostoljubivost. Zajedno s njima ispovjedimo da iskon našega života počiva u Božjem daru i podijelimo s njima nadu koja se oslanja na Boga kao temelj i nadahnuće za moralnu, demografsku i gospodarsku obnovu našega naroda. Podržimo ih u njihovu nastojanju i u želji da čitavom našem narodu, Evropi i svijetu upravo iz Vukovara pošalju poruku svoje kršćanske vjere u snagu uskrsne preobrazbe koja je jedina kadra izvidati svaku ranu, obnoviti razorena zajedništva i grijati nas snagom i nježnošću Božje dobrote i ljubavi. Draga braćo i sestre, ne dopustimo da nam se kaže što stojite i gledate u nebo. Pružimo živo svjedočanstvo Kristove raspete i uskrsle ljubavi. Svima vama, dragi vjernici, vama, draga braćo svećenici i članovi ustanova posvećenoga života, te svima koji ste s nama povezani u domovini i diljem svijeta, u zajedništvu s monsignorom Marinom Srakićem, našim nadbiskupom u miru, od srca želim i molim snagu uskrsne vjere i nade. Neka vam je radostan i blagoslovljen Uskrs.